Poštovani gledatelji, dobar vam dan, lijep vam pozdrav na početku emisije Zdravi bili. Moja današnja gošća je doktorica Vikica Krolo, predsjednica KOHOM-a i potpredsjednica Hrvatske liječničke komore. Doktorice Krolo, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Bili smo nedavno zajedno na početku, možemo tako reći pod navodnike, na početku korone. Vi liječnici obiteljske medicine ste na prvoj crti bojišnice, svi to kažu. Kako vam je sada raditi? Pa od ponedjeljka 4.5. kad je krenula ova druga faza popuštanja epidemioloških mjera, uveli smo i nova pravila rada u našim ordinacijama. Znači, rad i dalje mora biti po epidemiološkim pravilima, ali je opseg usluga i primanje pacijenata se zapravo povećalo. Ono što naglašavamo, mi smo zapravo svi liječnici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti radili cijelo ovo vrijeme epidemije i sad tako radimo, puno radno vrijeme. Znači, naše normalno radno vrijeme. Od pacijenata očekujemo da prvo se telefonom najave za dolazak u naše ordinacije da bi izbjegli ove socijalne gužve, odnosno da ne bi bilo zapravo grupiranja pacijenata u isto vrijeme u jednome prostoru. Znači, telefonsko naručivanje je obavezno. Pacijente naručujemo na svakih 15 do 30 minuta, ovisno o našoj procjeni kad se pacijent najavi koliko mu vremena treba. Za laboratorijske usluge i sve ostalo također moramo sada pacijente naručivati. Prije se znalo dogoditi da vam ono ujutro kad idete vaditi krv, da vam u isto vrijeme u čekaonici bude 10 do 20 ljudi. To je sada nedopustivo. Znači, mi moramo jednostavno pacijente naučiti da oni dolaze u točno naručeno vrijeme. Kad dođu u naše ordinacije, oni već trebaju imati masku na licu. Sve ostale mjere zaštite ćemo mi napraviti na licu mjesta. Izmjerit ćemo im temperaturu. Na samom ulazu u ordinaciju se uvijek nalazi otirač koji je natopljen sa dezinfekcijskim sredstvom da malo obrišu cipele, obuću svoju. I kad uđu u našu ordinaciju, dezinficiramo im ruke. Ja mislim da su to neke mjere, znači socijalna distanca, točno dolaženje na naručeni termin i ove mjere dezinfekcije i zaštitne maske dovoljne za sada da možemo sigurno raditi i da zapravo pacijenti mogu dolaziti u naše ordinacije, da bude njihova sigurnost zaštićena, a i nas zdravstvenih radnika. Puno zdravstvenih radnika je nekako obolilo. Čemu to pripisujete? Pa i nije toliko koliko bi se moglo očekivati ili je možda bilo u nekim drugim državama. Pratili smo taj broj oboljelih, možda je puno više njih bilo u kontaktima i u izolacijama zbog toga, ali nikada to nije bio tako veliki broj da bi zapravo zdravstveni sistem prestao funkcionirati. Znači, katastrofe zapravo nismo imali. Što se tiče primarne zdravstvene zaštite i obiteljskih liječnika, tu je bilo još manje i zaraženih, svega par ljudi, malo više, kažem, u samoizolaciji, zbog toga što smo odmah u startu ove epidemije poduzeli određene mjere zaštite, tako da se, eto, nije dogodilo da veliki broj liječnika ispadne iz stroja, kako kažemo. Spomenuli ste epidemiološke mjere. Pretpostavljam da se pacijenti drže tih mjera. Je li vas slušaju, pod navodnike? Pa ja mislim da pacijenti su naučili, zapravo i slušajući već ova dva mjeseca nacionalni stožer o svim tim mjerama, da se ipak pridržavaju svih epidemioloških mjera. Dogodi se normalno uvijek da netko dođe nenajavljen ili bez zaštitne maske i tako, ali mi tu što već onda djelujemo. Što onda u tom slučaju? Pa gledajte, ili ovisno o pacijentu, ga, ako nije neophodno da sad dolazi, ga vratimo ili ga naručimo na neki određeni termin drugi dan, ili isti dan kasnije, ovisi, jel? Većina pacijenata ipak sluša preporuke, najavljuje se i dolazi onako kako smo im rekli da dođu. Što je sa starijim ljudima? Stariji ljudi običavaju češće ići kod liječnika. Pa, jesu li se prestrašili, je li manje dolaze? Jesu. Što se tiče epidemije, same, dakle, do ovih popuštanja do ponedjeljka, jako mali broj stvarno starijih kroničnih pacijenata koji su bolesni, od nekih kroničnih bolesti su dolazili, jer mi smo također otvorili sve naše, kažemo, komunikacijske kanale u ordinacijama, oni su nas mogli nazivati, imamo redovni telefonski broj, imamo posebni telefonski broj samo za naručiti kroničnu terapiju. Ko može, eto, koristi se i mailovima i šalju nam poruke na mobitele i tako dalje. Većina kroničara, zapravo smo s njima bili u kontaktu telefonom. Oni su sami kući mogli ili sebi izmjeriti šećer ili tlak, onda smo ih zapravo savjetovali šta da rade dalje preko telefona. Nisu dolazili
u ordinacije, tako da zapravo moj je zaključak da možemo reći da vidi se da se može i bez dolazaka u ordinaciju baš prečesto. Jel? Da mi možemo, sad smo isplanirali da kronične pacijente koji su stabilni, znači imaju eto, tlakove koji su uredni šećer, koji je uredan ili nemaju nekakve pogoršanje zdravstvenih simptoma, da i dalje u ovoj drugoj fazi više s njima komuniciramo preko telefona, a da manje dolaze u naše ordinacije. Pacijenti koji imaju kronične bolesti koje možda su u nekom pogoršanju, s njima isto tako, prvo se dogovaramo preko telefona, ako trebaju doći u naše ordinacije, onda ih naručujemo, isto kao i za laboratorij ili za sve neke druge preglede, EKG ili ultrazvuk, ovisi šta već imamo. A ako baš trebaju nekakav savjet bolničkog specijaliste, otvorili smo bar sa našom bolnicom dosta odjela, primarna zdravstvena zaštita i bolnički liječnici, većina odjela su dali svoje mail adrese, gdje mi zapravo onda pošaljemo nalaze naših pacijenata i onda nam liječnici iz tih bolnica odgovore bez da zapravo pacijent mora ići tamo i mislim da je to jedan dobar način komunikacije koji zapravo trebamo njegovati i kasnije. Ne sad samo za vrijeme ove epidemije, da stariji pacijenti ne moraju samo da bi bolnički doktor pogledao njihov nalaz i ići u bolnicu, da mi to možemo se evo na ovaj način s njima zapravo dogovoriti kako dalje liječiti naše pacijente. Ono što u našoj splitskoj bolnici još nije zaživjelo, to je potpuna informatizacija bolnica. Bolnice, većina bolnica u Hrvatskoj je informatizirana, imamo lijepih primjera bolnica koje onda preko A5 uputnica, kako ih mi zovemo, to je uputnica koja služi samo za konzultaciju sa specijalistom u bolnici, a bez da se pregleda pacijent. Međutim, ta uputnica ne znači da je mi printamo, odnosno dajemo pacijentu ruke, ona bi trebala zapravo tim elektronskim putem samo da bude povučena od strane bolničkog doktora i da on zapravo na temelju te uputnice nama da i svih nalaza i svega onoga što mi njemu napišemo, da svoje mišljenje kako da tog pacijenta liječimo. To je zapravo izravna komunikacija među liječnicima. Tako, između liječnika obiteljske medicine i bolničkog specijaliste, a sve u korist zapravo i naših pacijenata da se za obične nekakve nalaze, da bi samo očitao bolnički doktor, ne moraju naručivati u bolnice, ići tamo, gubiti svoje vrijeme. Znači da je korona donijela nešto dobroga. Pa korona nam je pokazala, tako je, korona nam je zapravo pokazala da trebamo, ono što smo zapravo godinama govorili, informatizirati zdravstvo što više i što prije. Korona nas je samo natjerala da to bude što prije. Mi znamo da je informatizacija neophodna i mi u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji zapravo jedva čekamo da naš KBC Split se informatizira. Hoće li to biti brzo? Imate li kakve naznake? To morate pitati njih. Mnoge bolnice u Hrvatskoj su već informatizirane i ova suradnja preko znači, tih mailova ili tih A5 uputnica u drugim sredinama, da ih sad ne navodim, puno bolje funkcionira nego u našoj Splitskoj. To je možda jedna kritika s naše strane, našoj bolnici. Dajte što prije se informatizirajte. Pretpostavljam da će vas čuti, da su vas već čuli. Recite mi šta je sa rizičnim skupinama i posebno sa onkološkim bolesnicima? Pa za cijelo vrijeme epidemije upravo rizična skupina, odnosno onkološki pacijenti i hitni akutni nekakvi slučajevi su se zbrinjavali redovno. Dakle, samo smo odgađali one pacijente koji su stabilni, koji su možda išli na nekakve redovne kontrole nakon par godina, to se moglo odgoditi, ali sva liječenja, onkološka, kemoterapije, zračenja, liječenja, znači tih pacijenata su bila i za vrijeme epidemije i nastavila su se i sada. Kakva su vam iskustva? Pričala sam sa nekim bolničkim liječnicima od kad su se bolnice otvorile kao od ponedjeljka, da imaju strahovito puno pacijenata koji zapravo ne bi trebali dolaziti u bolnicu. Konkretno križobolje i tako neke bolesti. Znam, svakoga boli pa mu je teško. Međutim, ima situacija kad ne treba baš otići kod specijaliste. To je problem koji smo zapravo ukazivali i prije ove epidemije, da možda nekih socioloških razloga koje tek treba vidjeti koji su, ljudi prečesto koriste dakle, zdravstvene usluge kad možda to i ne bi trebalo. Da li je to nekakav osjećaj nesigurnosti pa im je jedina sigurnost da odu kod svog liječnika, bilo primarno, bilo sekundarnoga. Zapravo mi smo već i ranije govorili, s obzirom da znamo da nam je zdravstveni kolaps
blizu, dakle da jako puno liječnika nema ni u primarnoj ni u sekundarnoj, da su te velike liste čekanja. Već ranije smo znači govorili i prije ove epidemije da se to nekako mora urediti bolje. Pa sad evo epidemija to uređuje na nekakav svoj način. Zapravo i prije smo znali da mnogo, bar 30% pacijenata sigurno ne treba doći na bolnice, na preglede. Ali međutim, mi i liječnici u primarnoj smo koji put nemoćni. Pacijenti vam se sami dogovaraju, uvijek imaju nekoga u bolnici. Pa mimo vas htjeli. To ide. I mimo nas, normalno, onda kad vam dođu naknadno po te uputnice, onda ako se već dogovorio, nekako ne možete mu to ne dat i tako dalje. Mislim, i pozivam zapravo pacijente da se sami osvijeste u smislu da li baš svaki put moraju ići kod doktora ili obiteljskoga ili bolničkoga. Ja kao liječnik obiteljske medicine uvijek im prvo savjetujem, pitajte prvo mene. Bez obzira što možda i sebi ću na taj način više posla dati, ali prvo pitajte mene, da li uopće trebate ići dalje u bolnicu? Da li ja mogu riješiti vaše sve šta, potrebe koje trebate u svojoj ordinaciji i na kraju krajeva možda sve što idete u bolnice je i nepotrebno. Znamo da ima jako puno nepotrebnih pretraga koje i sami pacijenti traže, možda i mi liječnici tu previše popuštamo. Što se tiče sad ove epidemije, opet jedna možda dobra stvar je ta što smo morali zapravo na ovaj način zaustaviti ulaz u bolnice. U našoj bolnici je to i dalje na snazi. Veliki dio naše bolnice, posebno dio na Križinama, ne radi jer je tamo COVID pacijenti i COVID odjeli. Tako da izmješteni odjeli sa Križina na Firulama nemaju ni uvjete za rad. I sada, kad je malo popuštanje mjera, apeliramo na sve pacijente i to je ono što mi radimo u našim ordinacijama. Nemojte ići u bolnicu nepotrebno. Nemojte ići samo zato da biste otišli na nekakav redovni kontrolni pregled koji vam ovog trenutka ne treba. Za sve to bit će vremena. I mislim da jako puno je tu uloga liječnika obiteljske medicine, da oni u komunikaciji s pacijentima u jednom razgovoru njih zapravo uvjere kad trebaju ići, a kad ne, da se ti pacijenti ne ljute, pa čak evo i po tu cijenu da se naljute na nas. Ma nema veze da se naljute ako vas poslušaju. Pacijenti se često žale da liječnici ne vole pričati s njima. A njima koji je potrebna samo jedna topla riječ. Pa što se tiče nas u obiteljskoj medicini, mi morali bi imati vremena za komunikaciju. Normalno da nismo svi ljudi isti, da neki liječnici znaju bolje komunicirati sa svojim pacijentima, neki malo manje, ali to je ono osnovno što bi stvarno trebali u našim ordinacijama. Jer vi kad sa pacijentom pričate, onda ćete, vi zapravo on će dobiti osjećaj važnosti, da je mogao reći sve svoje simptome i vjerojatno će ga već sam razgovor izliječiti. Međutim, za to treba imati i vremena, normalno. E sad, da bi mi imali vremena u ovim trenucima, evo epidemije, kad mi naručujemo na 15 do 30 minuta, ja imam više vremena. Ali kad je nekad bilo da vam po 100 do 150 ljudi dnevno prođe kroz ordinaciju u jedno radno vrijeme, nažalost to radnog vremena nije bilo. Nama treba i vrijeme za tu komunikaciju. E sad, što se tiče bolničkih doktora, osim kod psihijatra, normalno preopterećeni bolnički doktori nemaju vremena baš stalno sve objašnjavati pacijentima, iako bi to trebali. Mi smo to svi učili, mi to znamo, ali u nedostatku vremena oni to ne stignu. Pa onda ti pacijenti kad dođu k nama, mi im zapravo objašnjavamo šta se tamo radilo u bolnici ili šta je na tom nalazu napisano, šta to znači i tako dalje, ali to je evo, uloga liječnika obiteljske medicine. Govorili smo nedavno o opremi, zaštitnim maskama, rukavicama. Kakva je sad situacija? Jesu li sve vaše kolege opremljene? Dakle, na samom početku epidemije koja nas je, moram priznati, što se tiče opreme ipak zatekla, bilo je jako puno povika o nedostatku zaštitne opreme, a posebno što i mi sami u početku nismo znali koliko će ta epidemija imati razmjere, pa smo se bojali da normalno će biti i veća nego što je bila i da će nam te opreme nedostajati. S vremenom normalno smo potrudili se što više dobiti te opreme, odnosno kupiti je, mi je moramo kupiti. Nešto smo dobili od civilnog stožera, to nam svakako nije bilo dovoljno za svakodnevno funkcioniranje, ali kap po kap i sad ovog trenutka imamo dovoljno, vjerojatno za bar jedan kraći period. Ako se situacija smiri, ja se nadam da ćemo mi onda s vremenom moći na miru nabavljati dalje tu opremu i uvjerena sam da na sljedeću epidemiju, na jesen, zimu, ako nas bude čekala,
da ćemo mi biti puno spremniji, jer ja ću se bar osobno pobrinuti da imam više te opreme na zalihama u svojoj ordinaciji. Što je sa radom vikendom? Imali smo prilike čuti u Splitu probleme, liječnici doma zdravlja pa ne žele dežurati, pa subota, pa nedjelja, pa ona ambulanta na Mertojaku. Dakle, što se tiče posebnih dežurstava, to je taj rad bio vikendima i blagdanima, zapravo je stavljen u Zakon o zdravstvenoj zaštiti i on u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji funkcionira od 1.6. prošle godine, zato što je tada on stavljen nama i kao obaveza u ugovoru sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje s kojim smo mi ugovoreni. Tako da mislim da tog problema nema. Zapravo taj rad po svim tim punktovima posebnih dežurstava s obzirom na zakonsku obavezu jednako rade i liječnici koji su u domovima zdravlja zaposleni i privatnici, koncesionari. Znači, nema više tu problema? Nema tu problema, da pače, mislim da imamo jako dobru zapravo sad suradnju sa našom županijom, što se tiče, jer to je zapravo organizacija doma zdravlja, odnosno na razini županije dom zdravlja to mora izvršiti i mislim da smo se lijepo dogovorili. Čak smo napravili, evo sad, za vrijeme epidemije i još bolji raspored tih dežurstava. Ukinuli smo možda nepotrebna dežurstva, jer smo mi par mjeseci dežurali i subote popodne i nedjelje i jutro popodne. Onda se vidjelo zapravo da nije možda potreba zbog nedostatka liječnika da se baš dežura i svaku subotu popodne ili nedjelju popodne, pa smo sad ostali evo na režimu dežurstava svih nedjelja jutro, blagdan i jutro, a subote jutro moraju raditi određene ordinacije da bi pokrile, ne moraju biti sve, ali neke da bi pokrile bar tu subotu. Vi ste vrlo agilni i vrlo aktivni, sad ste potpredsjednica Hrvatske liječničke komore. Na čemu trenutačno radite? Pa vidite, ovaj problem epidemije nas je zapravo sad zaustavio da radimo sve ono drugo što smo radili prije možda 2-3 mjeseca. Prije 3 mjeseca je bilo aktualno nedostatak liječnika. Pa kako zaustaviti odlazak liječnika iz Hrvatske u svim segmentima zdravstva, pa smo onda trebali raditi na zakonu o plaćama liječnika, odnosno o statusu liječnika. Dakle, ono što nije bilo regulirano, postale su sudske tužbe bolničkih liječnika koji su oni dobili. To je sve trebalo biti riješeno kroz ova 2 mjeseca, ali sve je stalo. S druge strane, isto tako trebali smo raditi na obnovi specijalizacija za obiteljske liječnike, gdje smo u velikom deficitu. Znači, nedostaje nam samo ovog trenutka već 600 liječnika koji bi trebali... Na razini države, koji bi trebali dobiti specijalizaciju iz obiteljske medicine da samo zamijene one liječnike koji će u roku 5 godina otići u mirovinu. A specijalizacija obiteljske medicine traje 4 godine. Znači, vi morate već sada nekoga poslati na specijalizaciju da bi on za 4 godine mogao nadoknaditi ovaj nedostatak od 600 liječnika. Mi vam nemamo puno liječnika obiteljske medicine u Hrvatskoj, tako da ovih 600 vam je na broj od 2200 zapravo jedan veliki broj liječnika. Ako te liječnike ne budemo imali s kime zamijeniti za 5 godina, mi smo već najavili zapravo da će biti kolaps primarne zdravstvene zaštite. Ili ima ministar zdravstva sluha za to? Pa, ministar... Da, sad su svi okupirani sa ovom pandemijom. Da, ministar Beroš je pokazao kad je stupio na dužnost ministra, ali to je bilo početak drugog mjeseca, jako veliku volju da upravo ovo napravi, da donese zakon o... dakle, statusu liječnika, da se raspišu specijalizacije i sve. I stvarno smo se radovali toj suradnji. Bilo je vrlo aktivno i sa strane komore i sa strane udruga sa Ministarstvom zdravstva. Već su se održali bili mnogi sastanci tijekom drugog, početkom trećeg mjeseca. I onda, nažalost, ova epidemija je zapravo i to zaustavila. A sad će doći izbori, pa će onda odgoditi zbog izbora sve donošenje zakona koje nisu ovako prioritetni. Nama jesu. Nisam sigurna da ćemo mi to sad... Moraju li baš izbori biti izlika za to? Pa vjerojatno, znate, ono, kad se raspusti Sabor, koji u konačnici mora donijeti taj zakon, vlada pa Sabor, tamo u Saboru moraju biti 2 čitanja, pa to mora biti izglasano. Znači, zakoni o pravima liječnika moraju proći svu tu zakonsku proceduru i to obično traje 2-3 mjeseca, ali za to vrijeme Sabor mora funkcionirati. Ako on ne funkcionira,
nijedan napisani zakon zapravo ne može izaći u Narodne novine i dakle zaživjeti. Jel? Ali može se to sve ubrzati kad se hoće. Pa sad kad je završila, nije još završila, ali kad je pri kraju ova epidemija, vjerojatno ćemo sad ponoviti, obnoviti te razgovore kao komora sa ministarstvom, jer nam je to od životne važnosti da bi uopće zdravstveni sustav opstao. Ustrajte na tome. Pa hoćemo, trudimo se. Doktorice Krolo, najljepše vam hvala na gostovanju. Može, hvala vama. Poštovani gledatelji, u ovim izvanrednim okolnostima trudnice su posebno zabrinute za svoje zdravlje, ali i za zdravlje svoje nerođene djece. Za sva pitanja raspolaganju im stoji Klub trudnica, pa pogledajmo prilog mojih kolega. Iako se mjere polako popuštaju, trudnice će ipak ostati još neko vrijeme strogo zaštićene. Vjerovatno za njih mjere neće biti promijenjene još neko vrijeme. Ono što im najteže pada naravno u ovo vrijeme je što nema pratnje na porodu. Dakle, moraju kroz iskustvo poroda proći bez bliske osobe, ali mislim da su one sve svjesne u kojem vremenu se nalazimo i da jednostavno sada to nije najpreporučljiviji način. Nadamo se da će se to brzo promijeniti i da će se zapravo prisustvo bliske osobe na porodu omogućiti uz zaštitne mjere, jer mislim da im je to zapravo ono što im je najteže palo u ovoj cijeloj priči o koronavirusu, jer je porod jedinstveno iskustvo koje se malo puta u životu ženi desi i zaista je onda za njih važno da imaju kraj sebe blisku osobu s kojom to iskustvo mogu podijeliti. Osim nemogućnosti bliske osobe da prisustvuju porodu, tu su i ostale mjere poput ograničenog šetanja koje sprječavaju trudnice da zaraze sebe i svoje dijete od koronavirusa. Upravo zato je Klub trudnica, kako bi im olakšao blažene trenutke, svoje programe napravio online. Naravno i sve drugo, znači nemogućnost kretanja, što i svim ostalima zapravo teško pada i njima, no evo mi smo u Klubu trudnica organizirali vježbanje online u koji se uključilo jako puno trudnica, čak i pripremu za porod, idući tjedan odrađujemo online, tako evo nastojimo zapravo u ovoj situaciji izaći u susret i omogućiti na neki način da tu pripremu za porod i nekako održavanje fizičke kondicije unatoč svemu održe. Klub trudnica se pobrinuo da sve u čemu im i inače pomažu pronađu online. Imamo edukaciju, dakle pripremu za porod i još neka predavanja koja su njima interesantna za pripremice za roditeljstvo. Odziv je dosta velik, reakcije su dosta pozitivne, organizirali smo i u nekoliko termina zapravo vježbanje online, gdje naši fizioterapeuti zapravo vode online vježbanje i na taj način omogućuju trudnicama da ostanu aktivne i tijekom ove pandemije. Tijekom ove pandemije ljudi većinu vremena provode u svojim domovima, a upravo zbog toga mnogi predviđaju pravi baby boom početkom sljedeće godine. Ne znam, to ćemo vidjeti. To je nekakva, da tako kažem, povijesna mogućnost da se nakon ovakvih situacija zapravo obično u nekom periodu od 9-10 mjeseci kasnije rađa više djece, ali evo, vrijeme će pokazati. Možda iz ovih najgorih situacija i proizađe nešto pozitivno, poput baby booma. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Zdravi bili. Moja gošća bila je doktorica Vitica Krolo, potpredsjednica Hrvatske liječničke komore. Hvala vam što ste nas pratili. Vidimo se za 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu.